Bugarskom Cetinju. O kakvo me to priča, kako me ta priča posjeća na onu o uspravnoj Crnoj Gori koju nam potura njegov šef partije i države. Danas, draga moja gospodo, nema više ni uspravne, ni pognute, nema više nikakve Crne Gore. Crna Gora se briše potezom olovke gospodina Mila Đukanovića.